Lijep pozdrav poštovane gledateljice i gledatelji Sportske televizije. Nalazimo se u sportskoj dvorani osnovne škole Josipa Kozarca u Lipovljanima, gdje pratimo malo nogometni turnir koji se održao već 23. put zaredom. Prvo ćemo ispratiti dvoboj ženskih ekipa Kozakiv i MC Plus. Riječ je o revijalnom susretu koji će poslužiti kao uvod u finale seniora. Kozakiv ekipa iz Zagreba, s druge strane MC Plus, djevojke koje dolaze iz Stupnika. Vjerujemo da će prezentirati ovdje dobar nogomet i tako se predstaviti publici u Lipovljanima. No, prije nego što vidimo sastav, idemo na promidžbeni blok. Sony, Samsung, Philips, LG, Panasonic. Jedno je ime za stalač. S-Box. Preko 60 modela stalača za LCD televizore. www.s-box.hr. Pokrenite svoju viziju uz kredite Privredne banke Zagreb. Stambeni krediti u kunama uz odabir fiksne ili promjenjive kamatne stope. Dakle, za Kozakiv će ovdje nastupiti Andreja Tolić, pa onda Monika Martina, Sipina Halper, Irena Migić, Ivona Pejić, Antonija Maljković, Vesna Stanić, Željka Ačkar, Patricija Puljević, Laura Škvorc i Nataša Saferović. S klupe će ih voriti Kristijan Ačkar. A s druge strane, za ekipu MC Plus nastupaju Tena Horvat, Tatjana Bregar, Maja Žuti, Petra Pezelj, Ana Dujmović, Monika Maljak, Tanja Furmeg, Petra Bijelić, Petra Lerotić, Ivana Stanić i Karla Šegota. Njihov voditelj, njihov trener je Daniel Jandrečić. Prvi put ovdje u Lipovljenima da ćemo vidjeti dvoboje ženskih ekipa, i to dvije ponebolje ženske ekipe u Hrvatskoj, i odlična zapravo i prilika da se prezentira ženski mali nogomet koji je u sve većem rastu na našim prostorima. Vjerujem da već dobro ste upoznati sa ekipom MC Plusa, koja je završila kao druga na prvom onom neslužbenom prvenstvu Hrvatske. A tu je i Kozakiv koji je iz godine u godinu sve jači. Prije nego što počne ovaj susret, uslijedit će jedna svečana ceremonija gdje će predsjednik nogometnog kluba Slavonac, koji je inače organizator ovog turnira, Mladen Martinovski, uručiti prigodne poklone jednoj i drugoj ekipi. Dakle, organizator ovog turnira je nogometni klub Slavonac, pokrovitelj je općina Lipovljani, i ta tradicija sad već traje jedan, pa možemo reći, dugi niz godina. Ove godine 23. izdanje seniorskog turnira, a također smo vidjeli i drugo izdanje natjecanja veterana. Suci ovog susreta su Igor Gudac i Željko Stančić. I s obzirom na to da ovdje neće biti nekakvog posebnog rezultatskog imperativa, i riječ je ipak o prijateljskoj revijalnoj utakmici, mislim da se možemo nadati i očekivati da ćemo vidjeti ovdje i mnoštvo lijepih i atraktivnih poteza. Sportska televizija.
Još koja sekunda i uslijedit će početak dvoboja MC Plus, dakle u bijelim, a Kozak Kiv u ovim žutim dresovima. Prvi napad za Kozak Kiv. Na njihovim vratima Monika Martina, Sipina Halper. I to je nastavak napada za ekipu u žutim dresovima. Evo i prvog udarca. No, na mjesto je Petra Lerotić. MC Plus ima dvije odlične vratarke u svojim redovima. Na vratima je počela Lerotić, na klupi je još i Tena Horvat. Evo sada i Petre Bijelić, njihove kapetanice, ponajbolje igračice, no ipak ništa od prvog udarca prema vratima Kozak Kiva. Patricija Puljević. I dobra reakcija ovdje Ane Dujmović u obrani i osigurala je napad svojoj ekipi. Inače, počelo je i prvo službeno malo nogometno prvenstvo Hrvatske za žene. Vidimo prvo ovaj pokušaj. Tu je Bijelić. I Dujmović je uputila taj prvi šut. Dakle, to prvenstvo će se igrati turnirski, odigrat će se tri turnira. Na svakom će se odigrati po nekoliko kola. Prvi je već završen. Ugostile su ga igračice Super Chicksa. A drugi će biti na rasporedu 30. i 31. siječnja. Tada će domaćin tog turnira upravo biti ekipa Kozak Kiv. Igraće se u Podsusedu u dvorani Sutinska Vrela. Tako da pozivamo sve da dođu podržati djevojke i isprate zanimljive dvoboje. Ovdje nije uspjela proći do kraja Petra Pezelj. Treća minuta susreta, još uvijek nema nekih većih iskušenja za vratarke. I ovo je aut za Kozak Kiv. Da vidimo na što će se sada ovdje odlučiti. Pogrešno odigrano, jedan nesporazum. Bijelić, pa onda Petra Pezelj. I dobra ovdje reakcija, prilika možda i za kontranapad Kozak Kiva, ali nije uspjela proći Andreja Tolić. Evo sada prilike za šut, blokiran ovaj pokušaj Patricije Puljević. Još jednom Puljević i evo pogotka i evo vodstva Kozak Kiva u četvrtoj minuti susreta. Odličan šut Puljević u malu mrežicu i nemoćna je tu bila Petra Lerotić. Bolje otvaranje Kozak Kiva. Inače, ovdje se igra po modificiranim pravilima futsala. Konkretnije, primjenjuju se pravila futsala, osim jednog, osim onog pravila o vraćanju lopte vratarki, može se vratiti neograničen broj puta. U futsalu je to nešto drukčije, u jednom napadu samo jednom vratarka, odnosno vratar, može igrati loptom. Ovo će biti napad za MC Plus. To je Furmek koja se nudi, pa Bijelić. Novi pokušaj je Bijelić i
Neire, u okvir tamo je bila pred vratima i Tatjana Bregar koja nije uspjela skrenuti tu loptu u vrata. Inače, danas je Ivan Istanić, igračici MC Plusa, oproštena utakmica, naime ona prelazi u Split Tomi. Dakle, u ovom ženskom pucalu dolazi do transfera. I za očekivati da će iz godine u godinu biti sve to zanimljivije, da će se porići na jednu još veću razinu. Pezelj, Bijelić i novi nesporazum na relaciji Bijelić-Bregar. Iako je ovo revijalna utakmica, sasvim sigurno niti jedna ekipa ne želi ovdje izgubiti, ipak ako ništa drugo radi se ovdje i o prestižu. Dobra reakcija Pezelj, da je uspjela proći, išla bi 1-1 s vratarkom, ovako ništa od toga. Evo upravo Ivane Stanić, koja, kao što sam malo prije rekao, igra zadnju utakmicu za MC+. Pezelj, pa Stanić. Sve sada igračice na polovici, Kozak Iva. Dobar ulazak Pezelj, ali onda je izgubila kontrolu nad loptom. Pritisak igračica MC Plusa, ali nema još opasnog završnog udarca. Odličan dupli pas i evo pogotka, izjednačenje. Karla Šegota je zabila u 7. minuti. Vrlo brza reakcija, dakle, igračica MC Plusa. Za samo 3 minute su uspjele doći do izjednačenja. Vrlo lijepa akcija, vrlo lijep dupli pas i odlična egzekucija na kraju Karle Šegote. I to je sad igranje rukom, bit će slobodni udarac za MC Plus. I prilika da pređu i u vodstvo čak djevojke iz Stupnika. Dogovor ovdje između Pezelj i Furmeg. Pezelj je prepustila za Furmeg, opet vidi se jedna uigrana akcija, ali ovaj put nije prošlo. Lijepo ubačeno i nema pogotka, sjajna reakcija vratarke, bio to udarac Pezelj. No, velika prilika za MC+, a sada kontra na drugoj strani. I ovo je prekršaj. Biće zaustavljeno i vrijeme. Da vidimo imali tu još i dodatnih sankcija. Da, Pezelj će ovdje još dobiti žuti karton zbog ovog starta. Zbog starta na Lauri Škvorc. Sada na drugoj strani gotovo identična situacija kao malo prije kako je imao MC+. I odlično izveden slobodni udarac i to je novo vodstvo za Kozak Iv. Zabila je Andreja Tolić. U 9. smo minuti utakmice. Novo vodstvo Kozak Iva. Sva tri vrlo lijepa pogotka. I djevojka ispunjavaju ono što smo i očekivali i priželjkivali uoči susreta. Da u ovako neopterećenoj utakmici uspiju pokazati svo svoje malo nogometno znanje.
presjekao Furmeg, ali onda griješi, uzima Škvorc. Škvorc lijepo podvaljena u sredinu, ali ovaj put na vrijeme se vrati u izlazi Petra Lerotić. Dobro, odigrano na lijevu stranu, ali ništa od ovog napada. Kozak Iva. Furmeg. Još jednom Furmeg. Tu je Ivana Stanić, pa Pezelj. I dobro, odigrano na drugu stranu. Za strijelca Irina gola za MC Plus, Karlu Šegotu, no ponovno se obranio Kozak Iv. I evo još jednog dobrog udarca, odmah bez okljevanja iz prve. Bila je to Ivona Pejić, ostaje 2-1 za Kozak Iv. Još jedan nesporazum, Pezelj i Stanić. I prekršaj dosuđen ovdje na Lauri Škvorc. Odmah izravan udarac i to opet je bilo vrlo dobro Andreja Tolić, ali spremna je i na ovaj šut Petra Lerotić. Ne okljevaju igračice, Kozak Iva šutirati iz svih mogućih pozicija, a to im je i donijelo dosta toga dobroga, dva put su već pogorile mrežu MC Plusa. I sada faul ovdje na sredini igrališta, srušena je Ivona Pejić, a mi smo na isteku 12. minute. Sipina Halper. I sada se malo zaigrala ovdje Sipina Halper. Gubi loptu i velika šansa. To će Bijelić pospremiti u mrežu. Velika pogreška Monike Martine Sipine Halper. Nepotrebno se ovdje poigravala i to je ponovno izjednačenje. 2-2. Ovakve greške se ne praštaju u malom nogometu. Ekspresno je to rezultiralo primljenim pogotkom. Dujmović dobro na drugu stranu prema Pezelj, pa Bijelić. I počinje opet napad MC Plusa od posljednje linije. Petar Bijelić bar u jednom mora primiti loptu u svakom napadu. Glavni organizator igre MC Plusa. Evo Bijelić opet u izglednoj poziciji. Ali ovaj put ipak gubi loptu, onda i radi faul Petra Bijelić. Još jedna pogreška ovdje u dodavanju. Pezelj je sad to presjekla. Ali ovaj put nema opasnosti povrata Monike Martine Sipine Halper. Dujmović. I start na Dujmović. I prilika MC Plusu iz slobodnog udarca. I bit će to još i žuti karton sada. Žuti karton za Natašu Seferović. Već drugi žuti karton na ovom susretu. Dakle, iako je riječ o prijateljskoj revijalnoj utakmici, djevojke i time pokazuju da im nije svejedno kako će ovaj susret završiti, da žele doći do pobjede. Dujmović nije prošao ovaj pas prema Pezelj. I evo sada prilike Kozak Ivu iz kontranapada, ali brzo su se uspjele vratiti igračice MC Plusa.
Page blokirana. Ušli smo u 15. minutu utakmice. Sada napokon, nakon dužeg perioda, da Kozak Iv uspjeva malo duže zadržati loptu u svom posjedu. I ponovno je tu Petar Bijelić, opasno je kada ostane 1-1, ali sada griješi. I tu je sigurna Dujmović kao posljednji čovjek obrane. Bijelić, dobro proigravanje, Bregar, i evo prvog vodstva za MC Plus. Tatina Bregar u 15. minuti. Prvi put da MC Plus vodi u ovom susretu nakon dva vodstva Kozak Iva. Dujmović izbacuje u aut Patricija Puljević. I velika greška Dujmović, evo šanse i za Kozak Iv. I odlična intervencija Lerotić i nema pogotka, bio je to šut Laura Škvorc. Nema ovdje prekršaja, nastavlja se igra, Škvorc 2-2, Škvorc lijepo prolazi i dobro dodavanje na drugu stativu. Tražila je tamo Andreju Tolića, ali sjajna reakcija Petre Lerotić. Vrlo borbeno ovdje, sada su na podu završile Škvorc i Bijelić. To je nastavak napada za žute, koji žele doći do izjednačujućeg pogotka do kraja ovog prvog poluvremena. I ipak malo prejaka lopta na drugu stativu prema Antoni Maljković. Ana Dujmović. Lijepo prolazi Dujmović, ali onda Škvorc za kratko to presjeca, pa Bijelić. Bijelić i zaustavlja je Sipina Halper. Visok sada pressing igračica MC Plusa. Ne daju svojim suparnicama da lagano iznesu loptu na suprotnu polovicu terena. Mora lopta skroz do vratarke. Tu je Bregar. Pa Maljak. Bijelić, sjajno se ovdje osloborila dvije igračice Petra Bijelić. I to je prekršaj i slobodni udarac za MC Plus. Sjajan potez Petre Bijelić, od koje smo već navikli gledati ovakve stvari. I već se tu sprema Ana Dujmović izvesti slobodni udarac. Dvije igračice Kozak Iva u živom zidu. Još jedna očito uigrana akcija na treningu, ali ne prolazi. I opet dobro sad reagira Sipina Halper. Bezelj. Evo prilike za udarac, ipak to odigrano na drugu stativu i opet reagira vratarka Kozak Iva. Sama završnica prvog poluvremena u 19. minuti. Propušta loptu u aut Petra Lerotić i to je sada time out, minutu i pol prije isteka prvog dijela, dakle vodstvo MC Plusa 3-2 nakon
što je Kozak Kijev dva put vodio 1-0 i 2-1-5. Pogoraka smo već vidjeli u ovom prvom poluvremenu. A siguran sam da će ih biti još nekoliko do kraja ove utakmice. Inače, na ovom turniru sudjelovale su 22 ekipe seniora, 9 ekipa veterana, dakle ukupno 21 ekipa, lijep broj sastava za ovaj turnir u Lipovljanima. Natjecanje je počelo 9. siječnja, traje 15 dana, dakle zaključno sa 24. I uvijek se organizator potrudi da uoči finala seniora vidimo jednu revijalnu utakmicu, tako je prošle godine ovdje gostovala i mini nogometna reprezentacija Hrvatska. Ovaj put organizator je odlučio pozvati dvije ponebolje ženske hrvatske malo nogometne momčadi, odnosno ekipe. Pezelj, Furmeg i Dujmović. Vidjet ćemo hoće li Lerotić obraniti cijelu utakmicu ili će možda trener MC Plusa Daniel Jandričić u drugom dijelu dati priliku i Teni Horvat. Također odličnoj golmanici koja je briljirala na tom neslužbenom prvenstvu Hrvatske gdje je MC Plus igrao u finalu sa Lumnusom. Evo još jedne pogreške Kozak Kijeva. I nije dobro izveden aut, ništa naravno od ovog pogotka. Još 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. I novi prekršaj. Škorc jedna od boljih u redovima Kozak Kijeva u prvom dijelu. Ovo je posljednji napad sada Kozak Kijeva u ovom prvom poluvremenu. Ali još jedan nesporazum. Pezelj i Bijelić, pa Dujmović. Zadnji napad MC Plusa u prvom dijelu, još možda prilika da se uputi jedan dalekometni šut. I nema više vremena. Malo su se djevojke zaigrale, završen je prvi dio, 3-2 vodstvo Kozakiv, vodstvo MC Plusa, nakon što je Kozakiv dva put vodio, prvo golom Puljević, pa izjednačila Šegota, onda je za vodstvo Kozakiva pogovorila Tolić, izjednačila Bijelić i vodstvo MC Plusu donijela je Bregar u 15. minuti. Malo ćemo predahnuti pa se vraćamo na drugo poluvrijeme. Sony, Samsung, Philips, LG, Panasonic. Jedno je ime za stalač. S-Box. Preko 60 modela stalača za LCD televizore. www.s-box.hr. Pokrenite svoju viziju uz kredite Privredne banke Zagreb. Stambeni krediti u kunama uz odabir fiksne ili promjenjive kamatne stope.
nastavak ovog revijalnog susreta. Sada, kao što možemo primijetiti, je na vrata MC Plusa stala Tena Horvat. Na klupu je sjela Petra Lerotić, koja je vrlo dobro odradila svoj posao u tih prvih 20 minuta, no naravno da je logično da će trener Danijel Jandričić dati priliku i svojoj drugoj vratarki, koja je također vrlo, vrlo kvalitetna. I ovo je odlično zapravo i prilika i jednom i drugom treneru da isprobaju svoje ekipe u oči nastavka natjecanja u prvenstvu Hrvatske. Rekao sam već, Kozakiv će biti domaćin tog drugog turnira 30. i 31. siječnja u dvorani Sutinska Vrela u Podsusedu. Vidite, kao što ste mogli već i primijetiti, u prvom poluvremenu igra se 2x20 minuta, s tim da se u zadnjoj minuti zaustavlja vrijeme svaki put kad lopta izađe u aut ili kada bude napravljen prekršaj. Petra Bijelić, dobra lopta prema Karli Šegoti. Bijelić šut i sjajna intervencija Monike Martine Sipine Halper, no još uvijek to nije gotovo, sada je. Nešto manje igračica MC Plusa u obrani. Škvorc ponebolja u žutim redovima u prvom dijelu. I sad se tu malo zapetjela, previše zaigrala Andreja Tolić. I to je sada kontra MC Plusa, čista šansa za Pezelj. I Pezelj ne uspio osvarati Sipinu Halper. Ostaje 3-2 za MC Plus. Dobar početak i drugog dijela. Već dvije dobre šanse za MC Plus, no i dvije dobre intervencije isto tako Sipine Halper. Bijelić prema Pezelj. Bijelić i dobar sada blok, dobro postavljene Irene Migić. Pokušala ovdje iz prve Karla Šegota. Strijelac drugog pogotka na ovoj utakmici, izjednačujućeg za MC Plus. Sve u svemu bolje otvaranje drugog poluvremena ekipe MC Plus, ali i dalje je rezultat isti kao i u prvom dijelu. I sada će ovdje sudac vratiti prekršaj. I to je lopta za MC Plus. Oštra lopta u sredinu, ali hvataju Sipina Halper. Tu je Ivona Page. Traži neko kvalitetno rješenje. I prva intervencija Tene Horvat, to dobra, spasila je da lopta ne ode u aut, odnosno u korner. Sada je aut za Kozakiv. I opet je pogrešno izveren aut i lopta za Bijele. Bijelić. Ne prolazi te pas, pustit će Bijelić ovdje da izađe lopta u aut. Pezelj. Ovdje je Ivana Stanić. Vjerujem da bi se voljela Stanić oprostiti od MC Plusa jednim pogotkom. I pobjedom bio bi to savršen oproštaj prije prelaska u Split Tomi. Evo sada šanse za Kozakiv. I ne, na kraju nema šuta, to je samo lopta za Tenu Horvat.
5 minuta igre u nastavku, još uvijek nema pogoraka. Pokušaj duplog pasa između Pezelj i Bijelić, nije to prošlo. Dobro, dignute lopte sada na drugu stranu. Ali bježi opet u aut. Stanić pa Pezelj, dobro ovdje nadire iz drugog plana. Lijepa akcija, Bijelić i nikog tamo nema na drugoj stativi. Odnosno malo je kasnila Stanić da pospremi loptu u mrežu. Samo na kraju korner za MC Plus. Horvat. Pezelj. Lijepo, opet prolazi Pezelj, ali onda predaje loptu suparnici. Bijelić. Ona sve zna s loptom, Bijelić. Odlična kontrola lopte. Dujmović iz prve poteže Dujmović, ali dobro čita taj šut Sipina Halper, koja je vrlo raspoložena u ovom drugom dijelu. Već nekoliko njezinih lijepih intervencija. Prekrišen sada dosuđen za MC Plus. Malo se tamo poslužila rukama Antonija Maljković u zaustavljanju Petre Bijelić. Sve prekide kod MC Plusa izvodi Ana Dujmović. Pezelj. Ne može tu proći, okružena trima igračicama Kozakiva. Dujmović ipak nije ovdje uspio spasiti da ne ode lopta u aut. Škvorc i dobra sada obrambena intervencija Petre Bijelić. I da vidimo što mogu napraviti djevojke Kozakiva iz kornera. Velika tamo gužva. Puljević se borila, ali Horvat sigurna. Bijelić odlično iz prve prema Pezelj. Sada dupli pas i nema pogotka, nova obrana Sipine Halper, ali jako lijepa akcija MC Plusa. Dujmović. Bijelić, evo nove velike šanse za MC Plus i sada je to Bijelić uspjela zavući na prvu stativu. 29. minuta, drugi gol Petre Bijelić za povećanje prednosti MC Plusa. I moramo reći zasluženo, MC Plus dominira u ovom drugom poluvremenu i bilo je samo pitanje vremena kada će postići taj četvrti pogorak. Evo sada testa za Kozakiv, da vidimo mogu li se vratiti iz ovakve situacije gdje su primile tri gola za redom od vodstva 2-1, sada su u zaostatku 4-2. Pezelj i ponovno sve prisutna Petra Bijelić. Dujmović, pucat će Dujmović i umalo tamo autogol. Još jednom Dujmović, Bijelić i nema pogotka. Ali potpuna dominacija ekipe MC Plus. U prvom poluvremenu to je bila vrlo ravnopravna igra, sada u drugom gotovo da se igra samo na jedan gol. Ali evo sada jedne pogreške i presječena lopta, ovdje je bilo i guranje Antonije Maljković, prekršaj je napravila na Ani Dujmović. Pezelj. I požrtvovna Bijelić se tamo bacila za loptom i u tom nastavanju je zaustavila loptu rukom, pa je dobila žuti karton. To je već treći žuti karton na ovoj utakmici.
Pezelj, Dujmović. Još jednom Dujmović i Pezelj ne može da lopte. Točno polovica igre u drugom dijelu. Zasad smo vidjeli jedan gol i veliku dominaciju ekipe iz Stupnika. No, vjerujem da se neće predavati Kozakiv. Dobra sa duga lopta, ali Bjelić nije uspjela dobro zaštopati. Sada će Bjelić malo odmoriti, umjesto nje u igri je Tatjana Bregar. Ovdje je Furmeg izbacuje u aut. Odlična priprema sve u svemu i jednoj i drugoj ekipi za taj nadolazeći drugi turnir prvenstva Hrvatske koji ih očekuje za tjedan dana nakon ovog u Lipovljanima, a na drugoj strani nova velika prilika za MC Plus, nije uspjela upravo Bregar ugurati loptu u mrežu. Ostaje 4-2. Urmeg i hvata Sipina Halper. Sipena Halper ima pune ruke posla, s druge strane Tena Horvat gotovo nezaposlena. Bez nekih značajnih intervencija. Bregar otvara se i prilika za šut. I sada možda prilika za Kozakiv da se nešto brže otvori. Nije se ipak odlučila ovdje na udarac Tolić. Pa Škvorc, Tolić. I bježi lopta u aut. Ireni Migić. Nešto manje od 8 minuta preostalo je do kraja ovog revijalnog susreta u Lipovljanima. Dobar prolaz Petre Pezelj. I na kraju samo lopta za Kozakiv. Međutim, i dalje, i nakon ovog četvrtog pogotka MC Plusa, nastavlja se dominacija djevojaka u bijelim dresovima. Kada im je trebalo 10 minuta u prvom dijelu da dođu k sebi i oporave se nakon ona dva prvotna šoka, dva ona vodstva Kozakiva, sve nakon toga pripalo je u igri njima. Migić, Tolić, Škvorc. Dobro se Tolić tamo uočila Natašu Seferović, ali opet brzo izgubljena lopta. Škvorc. I opet gura tu gdje je najveća gužva. Pezelj pa Dujmović. Evo opet velike šanse za MC Plus. I još jednom dobro reagira Monika Martina Sipina Halper. Puno previše pogrešaka igračica Kozakiva u predaji lopte. I sada ovdje je suđen prekršaj na Moniki Maljak. Naravno, prepustit će to Ani Dujmović. Dujmović direktno po golu. Ostaje 4-2. Sve manje vremena za Kozakiv da uspije ovdje izbjeći poraz. Sasvim sigurno, kao što sam rekao, to će dobro poslužiti jednom i drugom treneru da uoče neke još nedostatke kojih sigurno ima i kod jednih i kod drugih.
uoči te završnice prvenstva Hrvatske, jer to će ipak biti puno važnije utakmice u tom natjecateljskom smislu. Sada velika šansa ponovno za MC+, nije uspjela pospremiti loptu u mrežu Bregar nakon ubacivanja Monike Maljak. Burmeg. I ovdje je Ivana Stanić. Pa Furmeg. Maljak, Furmeg, još jedna lijepa akcija MC Plusa. I opet pribrana Sipina Halper. Ali Furmeg lijepo to čita. Pokušala je tu Stanić, s njom mora igrati dupli pas, no već je prije toga pala Furmeg. I ništa, nisu svirali suci, lopta za vratarku Kozakiva. Prekršaj je napravila Stanić. Tolić. Dobra lopta ovdje prema Pejić. Pejić iz prve. Nedostajalo je Kozakivu i ovakvih udaraca iz daljine u drugom poluvremenu. Nešto na što su se odlučivale u prvom dijelu. Ali su bile puno, puno skromnije u drugom. Lopta za MC+, a mi ulazimo u posljednje 3 minute utakmice. Forc, sada prilika Kozakivu, kar je nešto manje igračica MC+ u obrani, ali brzo se djevojke u bijelim dresovima i vraćaju. I još jedna kriva predaja. Sasvim sigurno imaće na čemu uraditi Kristijan Ačkar, trener ekipe Kozakiva. I evo sada odlične akcije i to je završnica Ivane Stanić. Kao što sam bio i najavio nešto ranije, sigurno bi bilo sjajno za Stanić kada bi se uspjela ovdje oprostiti pogotkom i pobjedom, a dogodit će se i jedno i drugo. Drugi gol MC Plusa u nastavku i sada je to već sigurna prednost i plove prema uvjerljivoj pobjedi. 4 gola u nizu su zabile, dakle od gubitničke situacije 1-2 do 5-2. Tolić, može li možda još Kozakiv zabiti jedan gol da se malo ublaži taj sad već visoki poraz. Šegota. Prosta prvo, ali nije mogla i drugu igračicu. Šporc, odlično rješenje na drugu stativu, ali nije dobro pogodila loptu Željka Ačkar. Bujmović, pogrešan pas prema Pezelji i bit će sada i time out u završnici susreta. Još 1 minuta i 4 sekunde ostalo do kraja. Dakle, pobjeda ovdje MC Plusa, to je sigurno. No, još je iskoristiti svoju mogućnost treneri kako bi ukazali igračicama na određene propuste i još dodatno uigrali svoju ekipu za nastavak sezone. Inače, ima dosta tu zanimljivih priča i pričica oko male nogometašica. Rekao sam već, Stanić sa oprašta prelazi u Split Tomi. Druga igračica, trenutačno, koja nosi dres Kozakiva, Laura Škvorc, je baš u ovaj klub došla iz MC Plusa.
tako da vidimo da i u ženskom futsalu već ima tih prelazaka iz jednih u druge klubove, ima transfera i stvara se već rivalstvo između određenih ekipa. No ono što je ohrabrujuće, sve veći broj ženskih futsal ekipa širom Hrvatske. Nastavak igre, lopta za Kozakiv i ulazimo i u zadnju minutu susreta. Tolić, dobra dubinska lopta, ali pravovremen izlazak Tene Horvat, to je aut za Kozakiv. Tolić ne može proći pored Bregar. Ulozi zadnjeg čovjeka obrane je Karla Šegota. Vujmović, i to će biti korner za MC Plus. Nešto više od pola minute do kraja, s tim da se sad zaustavlja vrijeme. I lopta u rukama Stipine Halper. Škvorc ovdje na drugoj strani, može li zabiti svojima? Nekadašnjim svojim suigračicama, ipak ne prolazi. Rezelj. Tolić iznosi loptu. Pa Pejić, posljednjih desetak sekundi utakmice. Bježi lopta Pejić. I još se trebaju odigrati 4 sekunde. Kraj utakmice u ovom trenutku, dakle pobjeda MC Plusa 5-2 protiv Kozakiva u revijalnoj utakmici ovdje na turniru u Lipovljanima. Dva put su vodile djevojke iz Kozakiva, no nakon toga sve je pripalo MC Plusu koji je zabio 4 pogotka u nizu i na kraju došao do uvjerljive pobjede. Dojmljiv su nogomet prikazale ovdje izabranice Danijela Jandrečića i sigurno jedno ohrabrenje za njih uoči nastavka prvenstva Hrvatske, a s druge strane Kristijan Ačkar je sasvim sigurno, pa neću reći da ima razloga za brigu, ali ima što još popraviti, ima o čemu razmišljati uoči nadolazećih natjecateljskih susreta. Eto, poštovani gledatelji, toliko ovdje s komentatorske pozicije, još ćemo i čuti neke od igračica i akterica ove utakmice. Sony, Samsung, Philips, LG, Panasonic, jedno je ime za stalač. S-Box, preko 60 modela stalača za LCD televizore. www.s-box.hr. Pozdrav poštovani gledatelji, sa mnom su i trener ekipe MC Plus Danijel Jandrečić i vratarka Petra Alerotić. Gospodine Jandrečić, uvjerljiva pobjeda 5-2, revijalna utakmica, ali vjerujem i dobra prigoda da provjerite formu svojih igračica uoči nastavka sezone i prvenstva Hrvatske. Pa je, utakmica sam zadovoljan, bilo je nekih grešaka, mogla je biti bolje. Čeka nas još jedan dana do početka nastavka prvenstva. Naravno sad ćemo popraviti što nedostatke koji nam fale, ali bit će bolje, valjda. Nisam baš prezadovoljan sa današnjom prezentacijom. Koji su to nedostaci? Nećemo o tome, ima ih jako puno, ali to će biti u slačionici ostati. Dobro. Petra, branili ste prvo poluvrijeme. Na početku Kozakiv je izgledao dosta bolje, u tih prvih 10 minuta dva put su povele, ali nakon toga vi ste potpuno preuzele inicijativu i kao da su nestale s terena.
Pa dobro, Kozakiv je možda iskoristio našu počesnu dekoncentraciju, malo smo ušli labavu u utakmicu, međutim uspjeli smo se pribrati i počeli malo više prezentirati svoju igru u kasnijem dijelu utakmice. One su svoje šanse realizirale, eto desilo se par nesmotrenih situacija, one su zabile, ali srećom na kraju mi smo ipak uspjeli vratiti utakmicu pod svoju kontrolu. Trener Jandričić je rekao da je uočio neke nedostatke, jeste li ih možda uočili i vi, što bi još trebalo popraviti u oči ovih natjecateljskih utakmica? Pa naravno, svakako zbog toga i služe ove pripremne utakmice i revijalne utakmice kako bismo isprobali neke nove stvari i provjerili neke stare stvari. A o nedostacima nećemo javno govoriti, nadam se da ćemo ih popraviti do idućeg kola HNS Lige koje slijedi idući vikend u Sutinskim Vrelima. Najavili smo već nastavak sezone. Za koga očekujete da ćemo možda biti najveći konkurenti u borbi za naslov prvakinja Hrvatske? A mi smo se morali voditi među Super Chicksa koji su trenutno na prvom mjestu, Splita, Alumnusa i nas, da su četiri ekipe kvalitetom, mislim da su na vrhu lige i mislim da će se sada u Sutinskim Vrelima sve to odlučiti. Više manje sve će se znati nakon ovog idućeg vikenda. Prvo, jedna igračica vam odlazi, Ivana Stanić prelazi u direktnog rivala u Split, i kako to komentirate? A evo, to je najtužnija vijest MC Plusa. Teško nama, teško je Ivani naše, ali naravno se će se brzo vratiti nazad. Planirate možda i vi kakve ulazne transfere? Za sada trenutno ništa. Dobro. Petra, kako vi vidite nastavak sezone, siguran sam da su ambicije onako najviše postati prvakom? Čujte, uvijek je dobro težiti najvišem cilju. Nadam se da ćemo uspjeti prezentirati dobru igru i da će nam se posložiti sve karte kako treba u nadolazećem kolu, isto tako i u Puli na zadnjem turniru. Još malo o vašoj poziciji, imate dvije odlične vratarke, tu još i Tena Horva, danas ste podijelile minutažu. Pa ja mislim da je to dobra stvar, dobro je imati uvijek dva kvalitetna golmana, uvijek će jedna imati bolji dan i moći više pomoći svoje ekipi od ove druge, a i u slučaju nekakve ozljede uvijek je dobro imati nekoga sa strane ko može biti podrška. Hvala lijepa. A vi, poštovani gledatelji, ostanite uz nas. Čućemo sada još i igračice Kozakiva. Sony, Samsung, Philips, LG, Panasonic. Jedno je ime za stalač. S-Box. Preko 60 modela stalača za LCD televizore. www.s-box.hr. Vesna Stanić i Ivica Kozakiv su s nama iz istoimene ekipe Kozakiv. Ajmo dati prvo prednost i riječ predsjedniku ovog kluba. Kako ste zadovoljni prvo prezentacijom igračica? Borile su dobro otvaranje, 2-1, ali nakon toga kao da su nestale s terena. Pa, zapravo jako zadovoljan, odlično, obzirom na to da smo mi relativno mlada ekipa, okupljena unazad 2-2,5 mjeseca. I sa jednom ekipom kao što je MC Plus, gdje su djevojke na okupu duže vrijeme, igraju duže zajedno, daleko duže nego mi. I gdje smo mi odigrali par utakmica protiv njih, gubili sa daleko većim rezultatom i sad je vidljiv... Smanjuje se malo ta razlika. Smanjuje se razlika, ali je vidljiv napredak u igri naših igračica. Ja. Vesna, kako ste vi vidjeli ovu utakmicu, odlično otvaranje je bilo, nešto lošija završnica, sve ukupno, dojam? Sve ukupno vidim napredak po pitanju cijele ekipe, no međutim osobno nisam zadovoljna iskreno sobom, ali treba ipak biti u životu par poraza da dođemo do one važne pobjede. Tako da vjerujem da ćemo mi cure sve bolje i bolje biti tokom drugih tekmi, plus još kak se zove što ćemo biti na ligi, kad počne mislim da ćemo dati sve od sebe. Da. Vidi se možda malo tu razlika u uigranosti, kod MC Plusa imaju uigrane te akcije, vi ste nešto manje očito na okupu pa još se niste stigli do kraja posložiti. Pa osobno mislim da MC Plus ipak duži niz godina igra, to jest više prije se okupio od naše ekipe. S obzirom koliko mi unazad dva mjeseca imamo treninge i koliko kak se zove igramo uopće, neke cure nisu nikad ni igrale nogomet, mislim da se vidi rezultat našeg treninga i naših utakmica do sada i mislim da će to svakim danom biti sve bolje i bolje. Vjerujemo da će tako biti, gospodine Kozakiv. Kako vidite nastavak prvenstva Hrvatske, baš ćete vi biti domaćin u Sutinskim Vrelima tog drugog turnira, kakve su ambicije? Pa tako je, mi smo evo domaćin tog drugog turnira prvenstva Hrvatske u malom nogometu za žene i pokušavamo sve napraviti da taj drugi turnir prođe u najboljem redu. Evo, kupili smo i nekakve dečke mlađih godišta da odigraju revijalne utakmice kao što su naše cure odigrale sad ovdje prije ovog finala.
voditeljica će nam biti Vlatka Pokos, bit će nam gošće Zagrebačke mažoretkinje, tako da pokušavamo napraviti nešto da taj turnir prođe u najboljem redu ovako. Drago mi je što su tu 9 ekipa, što je tu iz cijele Hrvatske. I nadam se da će se taj sport proširiti, jer se vidi zapravo da ima cura koje su voljne učiti, igrati i dolaziti na treninge i trenirati. Želim vam sreću u tome, hvala na ovom razgovoru. Vi, poštovani gledatelji, budite i dalje uz nas, pratite malo nogometni turnir u Lipovljanima i malo nogometni turnira na Sportskoj televiziji.